U sklopu Klapčer foruma, koji je ove godine organiziran u Zadru, u subotu 16. lipnja u Muzeju antičkog stakla održan je okrugli stol na temu kultura u medijima. Stol su organizirali udruga Kurziv iz Zagreba i portal Kultur.punkt. Okrugli stol smo organizirali iz neke ono perspektive nas kao neprofitnog medija koji je usmjeren na nezavisnu kulturu i nezavisnu kulturno-umjetničku produkciju i već godinama pratimo kako stvari funkcioniraju u nekom medijskom prostoru i u praćenju tog polja. Činilo nam se da naprosto postoji nekakav komunikacijski problem i prva ono, primarna neka intencija jest bila nekako spojiti aktere koji se bave tom vrstom kulturne proizvodnje na jednom mjestu i povezati ih sa ljudima koji proizvode i odlučuju o tipovima sadržaja, uređivačkim politikama, u rubrikama kulture u nekim medijima. Na okruglom stolu sudjelovali su Mija Pavliša s te portala, Vlatka Kolarović s HTV-a, Boris Posnikov iz dvotjednika Zarez, Vatroslav Miloš s portala Kulturpunkt, Milan Živković iz Ministarstva kulture te moderator Igor Ružić. Početna teza da kulture u medijima nema, te da je kultura u medijima loša, pokazala se problematičnom za većinu sudionika koji su se složili da je ona kreirana prvenstveno iz perspektive mainstream medija. Ono što određuje prisutstvo na prisutstvo kulture su komercijalni mediji. Dakle, nestane kulture mi prvenstveno možemo pratiti kroz zadnjih recimo 10 godina u komercijalnim medijima, dok ona vrlo živo, vrlo povijesno, vrlo, vrlo kritički postoji na nekakvim medijskim marginama u časopisima specijaliziranim u dvotjednicima za kulturu. Većina sudionika smatra da kulture u medijima ipak ima, te da je veći problem u tome kako je ona artikulirana. Mediji bi morali biti bitan faktor u kulturalnoj proizvodnji, te stoga trebaju zadovoljavati tri bitne funkcije. Mediji u većoj mjeri trebali biti producent, distributer i popularizator, izlog, svojevrsni izlog umjetničkih djela. Vlatka Kolarović nadovezala se na funkciju izloga kao ključnu, ističući kako je zastarjelost javnog servisa dovela do odljeva mlađe publike. Ključni problem vođenja cijele te kuće u posljednjih recimo 10 godina, što se nisu angažirali nekakvi kreativni timovi, ni novinarski, ni ljudi iz dizajna i dakle, vizualnih medija koji bi oblikovali tu televiziju na način koji bi ona danas bila prihvatljiva mladima. Na temelju iznesenog u raspravi jasno je da se kultura u medijima mora promatrati unutar dva konteksta. U nezavisnim medijima ona je prisutna, iako njezina pojavnost najčešće ovisi o entuzijazmu pojedinaca. U komercijalnim i javnim medijima, poput HTV-a, izrazito je slabo prisutna i potpuno nevidljiva, zahvaljujući ponajprije terminima i uređivačkim politikama. Kulture nema, nije ni vidljiva u tom smislu i mislim strašno je što naša gledanost još uvijek nije loša i što to dokazuje da se u stvari mi probijemo do te nekakve stabilne publike i da u stvari to najgore što i radimo u toj publici. Da. Tjeramo dosta budna kasno da bi uopće išta saznala. Sudionici su zaključili da je ovakvo stanje dugoročno neodrživo te da je neophodno pristupiti kreiranju novih medijskih i kulturnih politika čiji bi krajnji cilj bio redizajniranje postojećih zakona i regulatornih tijela. Ono što fali, ako pričamo samo o konfinijima zemlje u kojoj živimo, je jedna konkretna medijska politika, a i puno više od toga jedna konkretna kulturna politika koja će omogućiti da se ta i takva kultura i dalje razvije, jer ona je itekako živa i živopisna. Naravno, problem je u njenoj vidljivosti. To je to. A sad, kako će se stvari razvijati, mislim da to uistinu niko ne može predvidjeti.